U današnjem videu ću vam pokazati kako da napravite zaista savršeni hljeb. Kruh ili kako god želite, nije bitan naziv, bitan je ukus i izgled. A ukoliko želite da saznate kako sam radila ovaj hljeb, ostanite do kraja. Ovdje imam 100 ml provrele vode i 2 kašike brašna. Sve ću ovo da promiješam, dobro promiješati da nema niti jedna grudvica. Zatim ću staviti na šporet. I ovako neprestano miješati dok se ne dobije odgovarajuća gustina. Sada tijesto prebacite u neku drugu posudicu, prekrijte prozirnom folijom i ostavite da se ohladi. A u drugu posudicu dodajem 3 kašičice suhog digos kvasa. Dodajem 100 ml toplog mlijeka. Sve ću dobro da promiješam, pokriti sa prozirnom folijom i ostaviti sa strane 5 minuta. A u treću posudicu dodajem jedno jaje, 2 kašičice šećera, 2 kašičice soli. To ću sve da promiješam. Ne morate da miješate da se potpuno šećer i so rastopi. Znači onako malo promiješajte. I na kraju ću dodati 2 kašike mlijeka u prahu. A u ovoj velikoj posudi imam 350 g brašna. U brašno prvo dodajem smjesu koju sam pripremila sa jajetom. Zatim dodajem ostajali kvasac. I na kraju dodajem tijesto koje smo na početku pripremili. Ili kako neki ga vole zvati, starter. I sada je ovo potrebno dobro sjediniti. I tijesto prvo mijesim sa špatulom, da se ovo popraviti. Zatim ću tijesto da mijesim rukom. Samo da napomenem da je ovo tijesto trenutno jako, jako tvrdo, baš tako mora da bude. Potrudite se samo da sve sastojke dobro sjedinite. Evo, pogledajte kako se tijesto, tako reći, rasipa, zato što je jako, jako, ajde da kažem, suho i tvrdo. Bitno vam je samo da sastojke sjedinite koliko toliko. I ovdje imam 50 g margarina ili maslaca. I zatim ćete ovako tijesto preklapati i postepeno dodavati margarin, to jeste razmazati. Margarin treba da bude da sobne temperature. Od margarina će tijesto postati mnogo mekše i bolje za rad. Nemoj da vas brine ovo što ostaje po stolu, to će tijesto sve da pokupi, a tako da kažem. I sada je potrebno ovako lupiti koji put tijesto od 100 da bi se taj margarin sav pokupio u tijesto. Evo, pogledajte kako to izgleda. Zaista je potrebno da lupite tijesto od 100, ajde da kažem tako. Zatim kada nekoliko puta tijesto lupite od 100, potrebno je ovako nekoliko puta da tijesto preklopite. I na kraju samo da tijesto napravite u jednu kuglu. I to je to. Sada u posudu sam usula jednu kašiku ulja.
Cijelu posudu ću nauljeti, zatim ću tijesto malo još nauljeti, staviti u posudu, prekriti prozirnom folijom i ostaviti 1 sat da tijesto odstoji. Nakon 1 sat tijesto nije puno naraslo. Zatim ćete ponovo preklopiti tijesto i isjeći ga na 3 komada. Ukoliko vam je lakše, možete da izvagate ovo tijesto i da izvagate 3 komada iste, mislim, težine. Zatim ćete svaki ovaj komadić napraviti u jednu lopticu. Zatim pokrijte prozirnom folijom i ostavite 15 minuta ovako na stolu da stoji. Tijesto je spremno za dalji rad. Sada sasvim malo brašna uzeti i posuti po radnoj površini. Zatim tijesto sasvim malo ovako razvaljati. Zatim ga preklopiti, kao što ja radim u videu, ponovo ga razvaljati. I zatim ga samo urulati. U ovaj kalup sam ulila također 2 kaške ulja, sada stavljam tijesto i isti postupak ponoviti i sa ostala 2. Sa ostale 2 loptice, znači razvaljamo, preklopimo, ponovo razvaljamo i urolamo. Samo da napomenem da ne koristite puno brašna, sasvim malo, tek toliko da vam se samo ne lijepi za radnu površinu. I nakon što smo napravili sve, sada je potrebno ovo pokriti sa prozirnom folijom i ostaviti da naraste. Da bi tijesto ovako naraslo, potrebno je da ga ostavite na sobnoj temperaturi 1 sat vremena. A ovdje imam 1 jaje i 2 kašike mlijeka, sada ću sve to da lijepo promućkam. Zatim u drugu posudu ću uzeti ovu cjediljku i da procijedim ovo, da kažem, jaje. Zatim ću premazati ovaj hljeb, a redno sam uključila malo ranije na 190 stepeni. I zatim kada se redno zalije, hljeb ćemo staviti i peći 30 minuta. Ja sam tačno pekla 30 minuta, vi 30 do 35, sve ovisno o vašoj pećnici. Hljeb je pečen, sada ću ga samo premazati sa malo ulja, čisto da mi malo ova gore korica omekša, vi možete i sa maslacem da premažete. Zatim pokrijte krpom i ostavite da se hljeb ohladi. I evo, hljeb je spreman, sada ću vam pokazati kako on zaista izgleda. Pogledajte samo kako se, da kažem, lista. I evo,
Hljeb je savršen, a vama ukoliko se sviđa ovaj video, ostavite like, komentarište, prijavite se na moj YouTube kanal. Nemojte zaboraviti da me pratite i na Instagramu, amela_emiramis. A do sljedećeg videa, puno pozdrava iz Emiramis kuhinje. Ćao!